Da, za mene je baš neka planeta posebna utakmica. Ja zaista ogroman respekt i ljubav imam prema nogometnom klubu Čelik Zenica, gdje sam u tri navrata bio kao igrač i dva navrata kao trener, doživio jako puno lijepih trenutaka. Respekt je velik, ali emocije treba staviti u nacionalizmu na stranu. Mi radimo u dobrom raspoloženju, želimo potvrditi dobru formu i nadam se da ćemo u nedjelju na večer uz pomoć svojih navijača, koji ovom prilikom isto pozivam da nas podrže, potvrditi sve to i sa nova tri boda krenuti u nastavak prvenstva. Kažem, sve veseli nas činjenica da imamo praktički sve igrače na dispoziciji, to su nekako slatke brige u pripremi ove utakmice. Kažem, moram biti maksimalno koncentriran, to nije Čelik od prošle godine, to nije Čelik koji je bio u pripremnom periodu, to je jedan sada propadniji, hrabriji, odgovorniji, agresivniji Čelik, to je pokazao u zadnjoj utakmici sa Željezničarom i to su stvari koje nas izazivaju na oprez. I to vam kažem, igramo kući u svojoj kući, igramo ovdje na domaćem terenu na Pecari, mi smo favoriti protiv svake momčadi u Premier ligi ovdje i nadam se da ćemo to potvrditi u nedjelju na večer. Nije lako sigurno izabrati 18 momaka sada, ali stvarno moram pohvaliti igrače koji rade na jednom zaista dobrom nivou, međuljudski odnos su dosta, dosta dobri. Vidjet ćemo, idemo od utakmice do utakmice. Mi u svaku ćemo utakmicu ići sa željom da pobijedimo, da osvojimo tri boda. Vidjet ćemo gdje će nas takav način razmišljanja dovesti. Premier liga i sve utakmice su zahtjevne i teške i kaže, najmo jednu po jednu, evo, nedjelju Čelik, vjerujemo u dobru igru i u tri boda. Ozljeda je za mene sad je prošlo već malo više od 8 mjeseci. Nije mi bilo lako vratit se, ali eto, trudio sam se svaki dan i ja bi ova 4 gola mijenio za pobjedu. Mogu reći da sam svakim danom sve bolje. Nemam još dobro kako sam bio prije ozljede, ali radim svaki dan, trudim se i vjerujem da ću što prije dostići u formu. Zapet sam se radio, nadam se da možemo opet od prvog mjesta. Da ćemo biti u same borbi za vrh. Imamo dobru ekipu, pa možda nije ništa ni slabija nego prošle godine. Dobili smo dosta dobrih igrača i vjerujem da možemo puno toga napraviti s novim trenerom i sa pravim pojačanjem da smo konkurentni za vrh. U nedelju očekujemo Čelik, sigurno da nas čeka jedna jako teška i tvrda utakmica, jedna Čelik koji je u odnosu na prošlu sezonu znatno bolji, koji ima skoro pola ekipe, sigurno da neće biti lako, ne smijemo ih ocijeniti, to smo vidjeli sada i u prošlu utakmicu gdje su pred svojim igračima pobijedili, željeli naš cilj je što bolje pripremiti se i pokušati ostvariti tri boda, to je naš cilj. Odnosno na prošlu sezonu, dosta igrača nam je otišlo, to je dosta jako dobri igrača. Sad smo isto dobili pojačanje, nadam se da će biti dobro, da imamo novog trenera koji nas dobro poznaje i radimo dobro. I nadam se da ćemo se bolje cijeliti, izaći Europa, ostalo ćemo vidjeti. Svi znamo da je Čelik, što ste rekli, i igrači, jedna nova drugačija moća od protekle sezone, ali ipak vi ste osobno dosta tih igrača i trenirali, radili s njima. I što možete reći u ovom trenutku, gdje je možda taj Čelik najopasniji, pogotovo kada dođe na jedan gostujući teren kao što je Pecar? Pa istina, radio sam dugo i poznajem gotovo sve igrače te Čelika i to i nije to ekipa ista koja je bila u prošloj sezoni. Dolaze ovdje na krilima pobjede na Željezničarom u jednom sjajnom ambijentu u kojem su igrali na Birnom polju. Tako da, to su stvari koje prizivaju na oprez. Napadački dio momčadi Čelika je izuzetan i tu strašno trebamo pripaziti, znači na taj njihov napadački dio tu. Poglavito mislim, znači Ševko, Okić, Anel Dedić, Stevo Nikolić, Haris Dilaver, to su sve igrači koji mogu napraviti puno problema svim premijer igračkim momčadima. Opet govorim, mi igramo kući, puno toga će se nas pitati, želim da nametnemo svoj ritam, da igramo na razini onoga što smo i do sada pokazivali i mislim da onda ne bi trebalo biti problema. Znači, ključ je dobro trčati, ključ je biti koncentriran i agresivan toko svih 90 minuta
i to su stvari na koje trebamo pripaziti u tim prekidima. Isto Čelik zna biti izrazito neugodan, tako da ritam, moramo držati visok ritam igre i ako to bude tako, mislim da da smo mi favoriti u toj utakmici, da ćemo mi to ipak biti. Pa evo, 11.6. smo počeli te pripreme. Prvo ja moram reći da sam došao u jedan veliki klub i da sam zahvalan na prilici koju sam dobio. Isto tako, bilo je sigurno nekih otegotnih okolnosti, od dosta igrača je napustilo nas, ta velika fluktuacija je stvarno bila u igračkom kadru. Sklapali smo momčadu kodu, morali smo podizati, znači i fizički i to razmišljali smo. Rano su nas čekale te evropske utakmice, tako da nije bilo lako, morali smo kupovati vrijeme i dobrim rezultatima i sve. Evo, nepuna dva mjeseca nakon toga mogu reći da smo se polako kompletirali, možda imamo još deficite na nekim pozicijama, ali nećemo kukati, ja nisam osoba koja voli da kuka za nečim što nema. Vidimo da imamo i taj širi izbor igrača, da se nameću i ti mlađi neki momci, to je sve ono stvari koje nas vesele u klubu i nadam se da ćemo mi nastaviti dalje naporno raditi, ostati čvrsto na zemlji. Kažem, jer to je jedini recept, znači rad, žestoko raditi, stvoriti dobru atmosferu, kroz rezultate te pozitivne, znači da sticati jedno samopouzdanje i povjerenje u sami sebe, vjerovati u ono što radimo. Ja sam siguran da ova ekipa može biti konkurentna i da može napraviti jako puno dobrih stvari u ovoj sezoni.